Potpredsjednik vlade i ministar Branko Bačić, naš je jutrošnji gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Postoje li neki nemiri u HDZ-u, s obzirom da smo jučer imali ovako šokovite najave najprije za datum izbora, a zatim da predsjednik ulazi u utrku? Što ćemo? Prvo datum izbora? Prvo ćemo o predsjedniku. Pa dobro. Pa mislim da protekle 4 godine koliko je Zoran Milanović predsjednik Republike Hrvatske, praktično je svoju dužnost predsjednika države obnašao na način da je u isto vrijeme bio i šef oporbe. I da je udarao ritam oporbi kako i na koji način napadati Hrvatsku demokratsku zajednicu. Tako da se to ništa bitno jučer nije promijenilo što se tiče njegovog odnosa i sudjelovanja u političkim procesima u Hrvatskoj. On 4 godine krši Ustav Republike Hrvatske jer je potpuno uključen u komentiranje dnevno političkih događanja i procesa u Hrvatskoj. Tako da s te strane on nas nije previše niti iznenadio, niti zatekao. Ono što nas je zateklo, to je eklatantno kršenje Ustava Republike Hrvatske jer je on kao predsjednik Republike koji je prema Ustavu jedan od najvažnijih aktera u izbornom procesu za izbor zastupnika u Hrvatski sabor, ne može, ne smije u tom procesu i sudjelovati. Meni nije jasno da bilo tko u hrvatskom društvu, u politici, pa i u medijima može relativizirati ovakav postupak predsjednika Republike Hrvatske. Ukoliko je želio sudjelovati u izbornom procesu, a očito je želio iz razloga što očito ne može zaboraviti poraz koji je doživio na parlamentarnim izborima 2016. godine od Andreja Plenkovića, pa evo sada se ponovno želi vratiti u izbornu utakmicu, je trebao dati ostavku. Što vi sad očekujete od Ustavnog suda? Evo, ako je situacija tako jasna, pomislili smo da je Ustavni sud mogao već jučer reagirati. Gospodin Šeparović je rekao da će donijeti svoj stav. Treba li se tu sačekati? Evo, ide se taj rok 2 tjedna za predaju kandidacijskih lista. Hoćete li uložiti kakvu prijavu? Pa najprije bih rekao da ovo doista nitko nije očekivao da će ovo napraviti predsjednik. Ima jedna stara rimska izreka da nemo iudex i sua causa. Nitko ne može suditi u vlastitom procesu, u vlastitoj stvari. A ovdje se radi o njegovoj stvari. On je glavni akter ovih. On određuje datum izbora predsjednika Republike Hrvatske i na kraju završava izborni proces sa njegovom dodjelom mandata mandataru za sastav vlade. Možete se zamisliti hipotetsku situaciju u kojoj predsjednik Republike Hrvatske kao Zoran Milanović prima na konzultacije mandatara za sastav vlade Zorana Milanovića i nakon tih njihovih konzultacija on, predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, kaže kako mu je mandatar za sastav vlade Republike Hrvatske donio dokaz da ima dovoljan broj ruku za sastavljanje vladajuće većine. To je toliko apsurdno da ja ne znam da li je potrebno dodatno obrazlagati kako on ne može biti u isto vrijeme i kandidat i u isto vrijeme predsjednik Republike Hrvatske. I zato jasno da očekujemo, a to je predsjednik Ustavnog suda i najavio, očekujemo da Ustavni sud izda priopćenje u kojemu će ove ne dvojbe, jer ovo nisu dvojbe kod ljudi koji dobrohotno ulaze i razumno ulaze u ovaj proces, nego za sve one koji još uvijek dvoje oko toga da je ovo težak udar na Ustav Republike Hrvatske, na državu, jer ovo je neshvatljivo da prva osoba u državi svjesno krši Ustav Republike Hrvatske. Hoće li, ako Ustavni sud odluči da je to nemoguće, ta priča stati? Pitam vas to budući da pretpostavljamo da je predsjednik zajedno sa svojim timom dobro proučio Ustav i da postoji mogućnost, dakle, evo, malo prije smo razgovarali s ustavnom stručnjakinjom koja se također slaže da je to nemoguće, ali Ustav to nije predvidio, dakle, uopće takvu situaciju. Malite, mislim, postoji li tu sad smicalice sa interpretacijom? Dok sam ušao u studio, ja sam slušao profesoricu Barić, svaka je čast na jasnoći izričaja kad je u pitanju ovakav postupak. Prije noć sam došao u emisiju, ja sam razmišljao jutros, zamislite da je ovo napravila Kolinda Grabar-Kitarović. Zamislimo da je ovo napravila Kolinda Grabar-Kitarović, pa danas bi se svi oni koji pokušavaju relativizirati ovakvu odluku Zorana Milanovića uprli iz svih žila, petnih žila, ne bili je omalovažili.
bili bi brojni bi novinari kampirali gore pred Pantomčakom. Tražili bi hitno od Ustavnog suda da ju se razriješili. Tražili bi da on se da bude lišena poslovnih sposobnosti i ne bi tražili da ne usudjeluje uopće u izbornom procesu. Ovaj pokušaj relativizacije, ovoga što napravio Zoran Milanović, ovo je nedopustivo ukoliko želimo uređeno demokratsko društvo. Ovo će ostaviti trajan ožiljak na procese u demokratskom razvoju Hrvatske. Ja mislim da ovo trebamo svi osuditi. Nek Zoran Milanović podnese ostavku, iako je pitanje da li je treba podnijeti ostavku i prije nego što je raspisao izbore. Ja u to ne ulazim, to ne želim se tu oko toga iznositi svoj stav, nisam do kraja siguran, ali ono što jest, to je morao je dati ostavku prije nego što je najavio kandidaturu. Pa pazite, danas će predsjednik Republike Hrvatske, koji treba po Ustavu biti stranački, ne može biti član niti jedne političke stranke, ne smije politički djelovati u ovakvim procesima, on ide na glavno tijelo jedne političke stranke u Hrvatskoj držati govor. Ako je još nakon toga potrebno u ovakvim emisijama obrazlagati kako je to nedopustivo, kako je to eklatantno kršenje Ustava, onda ja ne znam jesmo li mi svjesni ovakve situacije, mislim da je to prije profesorica Barić jako dobro objasnila. Mislim da se nije nikada dogodilo u državnom vrhu da, evo, čisto novinarski, da toliko se propituje Ustav i prate interpretacije. Sad smo mi već zaboravili te neke teme. Ali bilo je od pandemije, pa od uopće situacije jesmo li mi u ustavnoj krizi, jer predsjednik i premijer trebaju sukreirati vanjsku politiku, što znamo da nije uvijek bilo tako. Bilo je puno primjedaba oko izbornih jedinica. Bilo je pa oko ravnatelja VSOE. Dakle, to je kriza za krizu. Predsjednika Vrhovnog suda, nemojte zaboraviti. Predsjednika Vrhovnog suda, isto je bila. Isto je bio pokušaj da se protivno zakonu o sudovima imenuje predsjednik Vrhovnog suda. Ali znate što, sve ove vaše dvojbe koje ste sada iznijeli je Ustavni sud svojim odlukama razriješio. Nije ostalo dvojbi niti kad je u pitanju mjere u korona krizi i u pandemiji. Ustavni sud je razriješio. Razriješio Ustavni sud i kad su u pitanju izborne jedinice i kad je u pitanju rad nedjeljom i kada su u pitanju brojni drugi potezi vlade i sabora koje su se u javnosti propitkivali, pa i od strane predsjednika Republike Hrvatske. Dakle, nije ostalo traga ili bilo kakve dvojbe oko ustavnosti takvih mjera. A Ustavni sud je nekad presudio i rekao da neke mjere vladajuće većine nisu bile u skladu sa Ustavom, pa smo se mi s time pomirili i nismo oko toga pravili nekakvu dodatnu podjelu u javnosti. Ali da ne bi sada, samo odlazim kao potpredsjednik HDZ-a, ispalo kako smo mi sada time što je predsjednik Republike Hrvatske ušao u ovaj izborni proces u političkom smislu, sada iznenađeni, mi smo svjesni da ćemo sada imati još jednog političara, dosadašnjeg predsjednika Republike Hrvatske u toj političkoj igri, mi ćemo se tome prilagoditi. Mijenjate li vi sad kampanju? Jer ovo nije bezazlena situacija za vas. Dakle, predsjednik Republike je najpopularniji političar, mislim jeste na skali najomraženijih, ali dakle ima vidljivost veću nego bilo tko u oporbi. Najljuči protivnik, dakle zaredala se sad situacija i sa dakle, izborom glavnog državnog odvjetnika, ljevica sabija redove, što nije bilo izgledno jer su jako različiti, ali ovo je potpuno novi moment. Pa znate što, najprije kada govorimo o popularnosti, predsjednik Republike ili predsjednica Republike uvijek su najpopularnije osobe. Dapače, predsjednik Josipović i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović u vrijeme, godinu dana pred izbore ili 8-9 mjeseci pred izbore za predsjednika, imali su puno višu razinu popularnosti nego koju ima Zoran Milanović danas, a onda su i oni izgubili i gospodin Josipović od gospođe Kolinde Grabar-Kitarović i gospođa Kolinda Grabar-Kitarović od predsjednika Zorana Milanovića. Tako da o tom potom, pitanje mobilizacije i novih birača, dakle on sa takvim rejtingom sad ulazi u parlamentarnu utrku, što nije predviđeno. Da, kaže da će se rekao da je došlo vrijeme za sedlanje konja. Ja bih ga posjetio da te konje koje on misli sedlati su izborni gubitnici. Već 3 mandata za redom. Jer kao što sam isčitao, nositelji lista su u pravilu političari SDP-a
koji su već tri mandata, tri izborna ciklusa gubili, jednom od Karamarka i dva puta od Plenkovića, i tako će ti isti konji, odnosno ta ista konjica koja će ići u izbornu utakmicu, izgubiti od i ovaj put i četvrti put Hrvatske demokratske zajednice. Jer svi oni su se imali su vremena se pokazati u mandatu između 2011. do 2015. godine. Prosječna plaća je povećana svega 24 eura. U naše vrijeme je povećana 450 eura. Mirovina je u vrijeme Zorana Milanovića svega u 4 godine 8 eura povećana, a u našem mandatu 200 eura. To će naši sugrađani pamtiti i to, ti podaci koji će govoriti da je Hrvatska danas puno bolje uređenije društvo nego što je bila 2015. godine. U svakom pogledu. Dobro. Naslijedili smo, znate, naslijedili smo jednu državu čiji je kreditni rating, što govori o njenim financijskim sposobnostima, uređenosti javnih financija, na razini smeća. Ružno to reći, ali tako je, tako su nas ocjenjivali. Dobro, danas smo mi došli, ne, to je važno. Ja znam da ćete vi sada, ali trebamo jasno reći da je država danas, kako je vodi Andrej Plenković, i Hrvatska demokratska zajednica uređeno društvo u kojemu je rast plaća, rast mirovina, nikada manji broj nezaposlenih i nikada veći broj zaposlenih. Hrvatska je ušla u eurozonu, ušli smo u šengensko područje. Jedan od velikih vanjsko-političkih rezultata jest i otvaranje pregovora za punopravno članstvo i Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Time iskazujemo itekako veliku brigu za naše sunarodnjake u Bosni i Hercegovini. I kad ih spominjem, ja mislim da je predsjednik koji je čitavo vrijeme pokušavao pokazati kako brine o našim sunarodnjacima u Bosni i Hercegovini, određivanjem izbornog dana za srijedu, kada je u Bosni i Hercegovini radni dan, praktično je zalupio pred nosom vrata našim sunarodnjacima u Bosni i Hercegovini i rekao im, ne, vi na izbore nećete izlaziti. A neovisno o tome, izašlo njih 50 tisuća ili 500 tisuća, sve jedno će imati tri. Prema tome, dobro, mislite to da se tu pokušalo pogodovati, dakle, ljevici, ima sad tu još nekih detalja, dakle, svi ovi koji rade tamo gdje nisu prijavljeni u svom mjestu ili ne znam. Nama je apsolutno svejedno. Nama je žao što je to napravljeno zbog jednog dijela naših sugrađana koji će teško moći pristupiti izbornom biralištu s jedne strane. S druge strane, pitanje je što to je misle naši poslodavci, s obzirom da će taj neradni dan doprinijeti smanjenju hrvatskog BDP-a pa u jednom malom postotku, a sada kada prilazimo kroz jednu složenu situaciju energetskom krizom, inflacijom i tako dalje, gdje se borimo brojnim mjerama, pa i paketom mjera koje smo usvojili u četvrtak, gdje smo s šestim paketom mjera nastojimo našim sugrađanima održati povoljnu cijenu i struje i plina i naftnih derivata, sada tako olako odrediti taj dan govori i o tome koliko je briga za taj gospodarski razvoj Hrvatske. A dobro, tako, pitanje je kako će raditi trgovina i poslodavci će to morati naplatiti, ali pitanje, znate šta? Mi su zvali ravnatelji bolnica i pitali su me što će biti sa pacijentima koji su to dano naručili, načekali su mjesecima. Ministarstvo zdravstva će morati donijeti ali odluku. Ali kažem, legitimno je pravo predsjednika Republike zakazati bilo koji dobro, dan. Kad ste ali sad spomenuli da će, što će to znači za BDP, dakle izborni dan u radni dan koji će biti neradni dan. Za gospodarstvo Hrvatske i za ali znate, tu možemo isto promatrati što je za naš BDP značila cijela ova serija koruptivnih radnji. Dakle, tu su milijuni, mislim, to je ono što će unatoč vašoj, dakle, pozitivnoj kampanji što ste sve napravili, u tome će inzistirati dakle, u oporbi. Zato ulazite u utrku ne sa vagom što je napravljeno, nego što nije napravljeno. Najprije, nitko nije više od nas u vladi, pa i u HDZ-u, zainteresiran da se sva koruptivna djela istraže, da se svi počinitelji tih kaznenih djela kazne i zbog toga. I zbog toga je hrvatsko pravosuđe apsolutno neovisno i ja koji sam dugo u politici ne sjećam se da je ikada jedna vlada toliko bila na stajalištu trodiobe vlasti i nije ulazila, nije se miješala u rad hrvatskog pravosuđa, a to pokazuju i sva recentna događanja, ako hoćete, i procesuiranja određenog broja dužnosnika. No, to ustrajavanje oporbe. HDZ-ovih dužnosnika.
Pa i drugih, nemojte, zaboravljamo da su tu i drugi. Jako puno, imamo dva SDP-ova, dva SDP-ova zastupnika su u saboru, optuženici. Prema tome, budimo tu do kraja. Da, HDZ-ovih je bilo dužnosnika, ali je i drugih dužnosnika koji su također u različitim procesima. Ono što sam vam htio reći, to ustrajavanje oporbe na samo jednoj temi, bez ikakve druge politike, ih je dovelo tu gdje jesu. I ulazak Zorana Milanovića u izbornu utakmicu jest razlog i leži u tome da je nesposobna oporba, nije ozbiljan protukandidat na izborima i zbog toga Zoran Milanović ulazi, jer su ocijenili da i Peđa Grbin pa i Benčićka, gospođa Benčić, nisu dovoljno dobri kandidate koji bi mogli ugroziti HDZ i zbog toga sada ulazi predsjednik države u igru. Međutim, on iza sebe, to moramo biti svjesni, ima i već jedan mandat predsjednika Vlade Republike Hrvatske, iznimno neuspješan mandat i to će itekako se ocjenjivati na ovim izborima. Ima sad tu više parametara koji će se ocjenjivati. Izbori su i matematika, dakle izbore dobiva onaj koji uspije sastaviti vladu. I sad kad tu vidimo omjere snaga uz pretpostavku da oni koji ne vole HDZ, a glasaju za ljevicu, neće se sad prekobaciti na desnu stranu i da i vi imate izuzetno vjerno biračko tijelo koje uredno izlazi na izbore i tako dalje. Dakle, imamo sad i bazen ovih birača koji su neodlučni. Imamo Most, imamo Domovinski pokret i tako dalje. Dakle, mi ovdje sve što radimo zadnjih par mjeseci stalno analiziramo sa stručnjacima koji prate područje i ukazuje se da će biti jako teško doći jednima i drugima do parlamentarne većine. Jeste li sad ugroženi sa izlaskom Zorana? Mislite li vi da je drugačija situacija bila 2020? Bila identična situacija. Isto je bila takva ko Basićasta koalicija na lijevom političkom spektru. Dobro, kad se ujedine, onda mogu srušiti prije HDZ. Isto smo imali prije sebe puno snažniji Domovinski Most, na čijem je čelu bio, sjećate se, Miroslav Škoro, i imali smo i Most. Dakle, ništa se bitno nije promijenilo danas što nije bilo prije 4 godine. I mi smo toga svjesni. Ali je pitanje kapaciteta, dakle, postizbornih koalicija. Evo, vi smatrate da možete sa sadašnjim partnerima? Mi smatramo da možemo sa sadašnjim partnerima, a ovaj ulazak Zorana Milanovića samo je homogenizirao naše birače. I brojni glasači koji možda su i dvojili na desnoj strani političkog spektra, da li će i hoće li dati glas Hrvatskoj demokratskoj zajednici Andreju Plenkoviću, sada sigurno dvojiti neće. To prema prvim reakcijama koje imamo, brojne poruke tijekom jučerašnjih i današnjih dana dobivamo, ja osobno vidim da će ovakav nastup u kojemu se po cijenu kršenja ustava, rušenja ustavnog poretka ulazi u izborni ciklus, ne bi li se smijenilo i na takav način Hrvatsku demokratsku zajednicu, imat će odgovor kod brojnih naših sugrađana koji se ne slažu i nema niti u životu, niti u politici sintagme da cilj opravdava sredstvo. Ne može cilj opravdati sredstvo. Ne možete vi kršiti ustav, ne bili skinuli mrski HDZ. To jednostavno ne može proći. Radili ste, kao i sve ostale stranke, dakle, na terenu istraživanje. Postoji neka stvar koja je pitanje općeg dojma kad izađete na teren, pa ono, kontakt s ljudima, ali postoji nekakva istraživanja. Koliki broj mandata vi očekujete ovaj put? Dakle, postoje tu sad neke zone za koje se pretpostavlja da će biti jako izazovne, primjerice Slavonija, 5. izborna jedinica. Jeste radili kalkulaciju? Možete li vi biti bolji nego prošli put? Nemate ozbiljne političke stranke koja ne provodi istraživanje. I svi su optimistični pred izbore. Ja ću vam biti vrlo precizan. Mi ćemo na izborima osvojiti onoliko mandata koji će nam omogućiti formiranje vladajuće koalicije i stabilnu vladu. To nam je cilj. Jedan mandat više manje ovdje nije bitan. Bitan je da ćemo sa našim koalicijskim partnerima nakon izbora formirati vladajuću većinu koja će ponovno u idućem mandatu osigurati stabilnu vladu. Jer sve što smo napravili u Hrvatskoj i na vanjskom političkom planu i kad govorimo o euro, Schengenu, kad govorimo o boljem životnom standardu naših sugrađana, borbi protiv pandemije, upravljanje Hrvatskom kroz ovu energetsku krizu, obnova Hrvatske koju sada
kao ministar i provodim, moguće je i isključivo zato što smo imali stabilnu vladajuću većinu i vlada je mogla funkcionirati. I mi ćemo na temelju tih naših postignuća, na temelju tih naših rezultata ponovno zadobiti povjerenje na parlamentarnim izborima idući mjesec i formirati vladu koja će nastaviti sa ovakvim radom. Hoćete sad raditi neka nova istraživanja, evo primjerice za prvu izbornu jedinicu, jer sad znamo tko će biti suparnik ako do toga uopće dođe, dakle premijeru? Pa znate što, uvijek u kampanji ispitivate puls naših sugrađana. Ne samo u prvoj, mi ćemo to raditi i u svakoj drugoj izbornoj jedinici. Dobro, prva nam je sad osobito zanimljiva. Uh-huh. Pa, zanimljiva je prva, zanimljive su na jednak način sve izborne jedinice. Jasno da je prva će biti pod posebnim lupom, s obzirom da su tu i da je tu premijer, a hoće li biti predsjednik, aktualni predsjednik države ili neće, to će visiti o njemu, moram reći. Prema tome, i Ustavnom sudu, pa onda ćemo svakako, će biti to posebna pozornost će biti usmjerena na prvu, ali svaka je izborna jedinica jednako važna. Svaki zastupnik u svakoj izbornoj jedinici jednako ima težinu ruke u Hrvatskom saboru i mi ćemo nastojati, rekao sam, ići na najrezultat koji će nam omogućiti formiranje vlade u većine. Još samo dva detalja oko samog tajminga, dakle datuma izbora. Dakle, predsjednik Milanović na neki način vam je minirao jedan od najvažnijih predizbornih naduta za predstojeće, dakle, izbore, dolazak Rafala. Ma čujte, to je jedna floskula koju nam se sada pokušava staviti u naša usta. Dakle, nije on minirao. Mi smo odredili. Nije odredio Zoran Milanović. Dobro, mogli su biti izbori kasnije. Pa, da smo mi htjeli da nam Rafali prođu kroz kampanju. Bili smo raspustili sabor dva tjedna kasnije i onda ne bi mogao Zoran Milanović utvrditi datum koji bi bio prije prileta Rafala. Neće prilet Rafala riješiti izborni rezultat u Hrvatskoj. Mi smo te Rafale nabavili, mi smo osnažili Hrvatsku vojsku u svim segmentima. Mi smo osigurali hrvatskim vojnicima život dostojan hrvatskog vojnika. Povećali smo više nego dvostruko izdvajanja za Hrvatsku vojsku. Nisu samo Rafale nabavljeni. Nabavljeni su i crni jastrebovi, oklopna vozila Bradley. Dakle, ulažemo u vojsku. Otvorili smo vojarne diljem Hrvatske, osnažili položaj Hrvatske vojske. Prema tome, naši sugrađani znaju da će ti Rafali priletiti iznad Hrvatske, a priletili oni dva dana ili tri dana prije izbora, poslije izbora za izbornu utakmicu. To je apsolutno relevantno. Prema tome, to da nam je on da nam je uskratio mogućnost da nam u kampanji lete Rafali, to smo mi odredili našom odlukom da se sabor raspusti u četvrtak, da smo odluka to htjeli, mogli smo za 15 dana i Rafale letjeli možda baš u izbornoj šutnji. Ali htjeli ste i prisegu glavnog državnog odvjetnika, dakle dva mjeseca prije nego što će stupiti na dužnost. Tu predsjednik vjerojatno isto gleda neki prostor. Dakle, to je bio čak i okidač, kao što je rekao jučer, zašto izlazi na parlamentarne izbore, a SDP najavljuje da će to odmah rušiti kad dođu na vlast. To je sve sanak pusti SDP-u, neće SDP imati prigode rušiti nikoga u Hrvatskom saboru. Što se tiče okidača kojega mi spominjete, sve što je predsjednik države i danas hrvatska javnost zna o Ivanu Turudiću i tom njegovom susretu sa Zdravkom Mamićem, znao je predsjednik 2015. Znao je. I to je sam rekao da je znao. Znao je i on. Znao je tadašnji ministar pravosuđa, danas njegov predstavnik ureda Arsat Miljanić. Znao je tada i šef SOA-e, njegov savjetnik za nacionalnu sigurnost, gospodin Lozančić. Znao je i gospodin Ranko Ostojić, koji je tada bio ministar unutarnjih poslova, pa nisu poduzeli ništa. Kad im to tako smetalo, kad je to tako predstavlja danas okidač za ulazak predsjednika Republike Hrvatske, tada je mogao puno jednostavnije, bez ovakvog medijskog garnirunga, preko svog ministra. Dobro, ali sad je bila vaša odluka. A tada je bila njegova. U čemu je razlika? On je tada to znao i nije napravio ništa. Ali nije i bio sada kandidat za DORH, za šefa DORH-a, mislim. Za predsjednika Županijskog suda. Zar vi mislite da je predsjednik gotovo najvažniji uz Vrhovni sud, najvažnijeg suda u Hrvatskoj, a to je Županijski sud u Zagrebu,
da je to beznačajna uloga u sudbenoj vlasti. To je jedna od najvažnijih uloga u sudbenoj vlasti i propuštenje tada Turudići tada nije bilo, tada to nije bilo sporno. Prema tome, ono što Zoran Milanović želi, želi ići na izbore, želi poraziti Hrvatsku demokratsku zajednicu i na određen način još uvijek taj poraz iz 2016. godine, znači to nije preboljen do kraja i to je jedan od razloga. A s druge strane, upitno je, s obzirom da smo u ove 4 godine jasno Hrvatsku pozicionirali kao odgovornu državu članicu Europske unije, kao odgovornu članicu NATO-a, kao državu koja je bez ikakve zadrške osudila rusku Ukrajinu, rusku agresiju na Ukrajinu. Čitavo to vrijeme predsjednik je imao drugačije stavove, zastupao drugačije stavove. Pitanje je bili rezultatima izbora koji bi dale potporu sada lijevoj opciji ili u Hrvatskoj, bili se ti naši prioriteti u vanjskoj politici izmijenili. I o tome također treba voditi računa u ovoj utakmici izbornoj koja je pred nama, da Hrvatska demokratska zajednica pozicionira Hrvatsku u društvo najboljih, najjačih demokratskih društava Europske unije i Sjedinjenih Američkih Država. I to su naši strateški partneri. I o tome ćemo itekako voditi računa, ne mi, nego svi naši sugrađani u ovoj kampanji. Još sam se nešto htjela pitati. Je li vama neobično da je Ustavni sud bojkotirao prisegu glavnog državnog odvjetnika, šefa glavnog tijela kaznenog progona? To se nije nikad dogodilo. Mislim, je to neka poruka vladi? To je pitanje za Ustavni sud, nije za mene. Ono što je meni važno, to je da Ustavni sud time što nije došao, nije rekao da je postupak, niti je dao izjavu, niti je na bilo koji način osporavao postupak za izbor glavnog državnog odvjetnika. Dapače, ovaj izbor Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika je najtransparentniji postupak u Hrvatskoj kada je u pitanju izbor glavnog državnog odvjetnika. Dobro, ali nikad se to do sad, ovo što nisu došli predstavnici oporbe, to je očekivano, ali Ustavni sud da ne pošalje nikoga? A ja sam rekao, to je pitanje za Ustavni sud, nije došao, Ustavni sud to jasno iskomunicira, ja ne mogu komunicirati u ime Ustavnog suda. Ono što je meni važno, a to je da Ustavni sud nije doveo pitanje izbor u smislu provedbe zakona Ivana Turudića, a o svemu drugome, ja vam to doista ne želim niti mogu o tome komunicirati i komentirati. Za sam kraj, hoće li s obzirom na ove novo nastale situacije se mijenjati neki karakter sutrašnjeg sabora stranke? Pa sutra naš izvještajni sabor. Nakon 2 godine ponovno okupljamo izaslanike na opći sabor Hrvatske demokratske zajednice. To je naš službeni početak u kampanju. Predstavit ćemo dijelom program. Već smo objavili nositelje lista. U tom našem sutrašnjem saboru zajedno sa našim izaslanicima prokomentirati ćemo i izbornu strategiju, izborni program. Objavit ćemo najvažnije poruke. I mirni, ulazimo u ovaj izborni proces, svjesni vlastitih postignuća koje bi se dale objediniti pod nazivnik, to je da je Hrvatska 2024. puno, puno bolje društvo nego što je to bila i prije 4, a prije svega prije 8 godina kada smo preuzeli odgovornost za upravljanje Hrvatskom. Gospodine Bačić, hvala na vašem vremenu i ovom gostovanju u Novom danu. Hvala vama.